Dubrovčan Kamerima Mistrić najviše voli da interpretira izvornu tradicionalnu muziku ovih prostora, a sve je počelo u ranom djetinjstvu kada se susrela sa sevdahom. Njena solistička karijera započela je pjesmom Tebi cvijete, kada je u sarajevskom studiju Ismeta Polovine započela saradnja između ove pjevačice i sarajevskog kantautora Džanija Hota. Na stihove pjesme Cvijete moje Svjetlane Budimir, Merima je napisala muziku, dok je Džani Hot sve to obukao u aranžersko ruho i tako je snimljena vrlo dopadljiva pjesma koja je na neki način obilježila početak njihovog zajedničkog rada. Ja još iz djetinjstva pjevam i a solo karijerom se bavim evo već od kako sam prvi CD snimak snimila pjesmu Tebi cvijete. Pa onda poslije pjesmu Sključem u srcu. Inače sam bila dugo član ovoga gradskog hora, tako da sam u suštini zadovoljna sa tim svojom karijerom, ajmo reći, mada nisam bila nešto striktno usmjerena na karijeru, već to je bio porodični život, ali evo sad imam vremena pa vidjet ćemo, ja se nadam da će biti nešto više. Još jedna Merimina pjesma koja se dopala publici jeste S ključem u srcu. Riječ je o pjesmi koja je, kako nam kaže, nastala iz duše bosanske i sa ljubavlju prema rodnom gradu. Zbilja je oduševila Ključane jer to je baš onako dojmljiv tekst, kako bi vam rekla, opisuje našu malu čaršicu u onom pravom smislu. Spominje stari grad, malo se vraćamo u istoriju. Pa je, onda smo sišli dole u ovaj novi dio. Tako da kad sam pustila tu pjesmu na Facebook, stvarno se oduševili i vrlo su je lako zapamtili. Tekst je baš pamtljiv i bili su oduševljeni stvarno. Volim te, volim, grade divni, ne možeš nikad otići iz mene, u tebi svi su, ka tebi slivni, ta ljubav u meni nikad ne vene. Volim te, volim, grade divni, ne možeš nikad otići iz mene, u tebi svi su, ka tebi slivni, ta ljubav u meni nikad ne vene. Merima se aktivno bavi pjevanjem već 15 godina i interpretira pjesme različitih žanrova, a pobjednica je 8. amaterskog festivala Sevdalinke koji se 2018. godine održao u Sisku. Kako nam kaže, za nju je protekla godina bila uspješna jer je održala svoj prvi solistički koncert u Ključu. Pa evo, 23. godina je bila uspješna jer sam održala svoj prvi solistički koncert ovdje baš u ovoj sali. Bilo je najviše mojih prijatelja koji stvarno vole da me slušaju. Bio je mjesec maj, pa uglavnom tad je najmanje dijaspore, pa su se neki ljutili koji su recimo malo dalje u Americi, pa kaže zašto nisu 7. mjesec. Pa znate šta je rekao, 7. mjesec je stvarno prebukiran, tako da je maj, bez obzira što nije bila puna sala, ali bilo je gostiju, tako da su ljudi bili stvarno prezadovoljni, pjevali smo zajedno, jel? I u suštini pripremam neke nove stvari, pa vidjet ćemo, vidjet ćemo šta će biti sad sljedeće godine, možda nešto i bude. Pa eto, imam neku saradnju sa ljudima iz Sarajeva i ja se nadam da će ta saradnja zaživjeti. Ono što sam planirala, kažem vam, to me nešto naglo prekinulo, ali evo imamo kontakte. Aka mi je recimo bio na mom koncertu, Almir Hukilić, najpoznatiji bosansko-hercegovački gitarista. Tako imam još neke kontakte iz naše prijestolnice, pa vidjet ćemo. Merima Mistrić jedna je od aktivnih solistica i članova gradskog horskog ansambla koji djeluje u okviru kulturno-umjetničkog društva Stari grad u Ključu. Sa njima je, pjevajući pored brojnih gradova u našoj zemlji, nastupala u Hrvatskoj, Sloveniji, Makedoniji, Švedskoj i Švicarskoj. Moja ljubav, pjesmu kraj.